Koje argumente koriste ljudi tradicionalnih crkava da bi dokazali da je tradicija ispravan način tumačenja Biblije? Dragi gledatelji, dobrodošli u novi video kanala Zaboravljena istina. Sigurno ste već na osnovu ovog naslova mogli zaključiti o čemu će biti današnja tema. Govorimo o Bibliji i tradiciji. Pod tradiciju možete također staviti riječ crkva ili crkveni autoritet. Mnogi kršćani danas, pogotovo oni u popularnim kršćanskim crkvama, kao što su Rimokatolička i Pravoslavna crkva, tvrde da se Biblija kao takva sama po sebi ne može razumjeti. Potrebni su nam dodatni izvori informacija da bismo razumjeli što nam Biblija kaže. Potrebno nam je, na primjer, crkveno učiteljstvo, potrebna nam je tradicija i usmena predaja da bismo razumjeli što nam Biblija zapravo govori. Je li ovo točno? Je li ovo istina? Pokušat ćemo odgovoriti na to pitanje u ovom videu. Koristit ćemo neka pravila, koristit ćemo neke argumente da bismo uvidjeli zašto to zapravo ne bi trebalo koristiti. Inače, kada se Biblija tumači na osnovu tradicije, postoje dvije glavne struje po pitanju toga. Prva struja, koja je najpopularnija i koja je zapravo službeno prihvaćena i u katoličkoj i u pravoslavnoj crkvi, tvrdi sljedeće. Biblija je dio otkrivenja, tradicija isto tako. To su dvije strane medalje koje skupa daju jednu medalju. Znači, jedna ne može postojati bez druge. Znači, ono o čemu Biblija govori, tradicija iznosi još neke dodatne informacije da bismo to bolje razumjeli. Druga struja, koja nije službeno prihvaćena, ali se i dalje zna pojavljivati kod razno raznih ljudi koji pripadaju tim crkvama, kaže sljedeće. Svako učenje koje tradicija iznosi već se nalazi u samoj Bibliji, bilo ono eksplicitno ili implicitno. Ono se već nalazi u Bibliji, samo što ga tradicija bolje pojašnjava. No vidjet ćete da to zapravo nije tako. Vidjet ćete na osnovu raznoraznih tekstova iz Biblije da se u njoj uopće ne nalazi ono što ti ljudi tvrde. Ako ste gledali jedan video na našem kanalu, onda znate u biti o čemu govorim. Imali smo neke kontroverzne možda videe, Istina o paklu, 5 popularnih kršćanskih učenja koja su danas popularna, ne nalaze se u Bibliji, Što je duša, kamo idemo nakon smrti, Božja crkva i slični videi koji se nalaze na našem kanalu. Sve te videe možete pogledati ako niste i vidjeti u biti zašto su oni, odnosno neki od njih, kontroverzni. Zato što u biti odstupaju od onoga što većina crkava uči. Koje argumente koriste ljudi tradicionalnih crkava da bi dokazali da je tradicija ispravan način tumačenja Biblije? Biblijski argument oni zapravo nemaju. Oni se pozivaju na sljedeće. Tradicija je istinita i ispravna. Stoga, sve ono što tradicija kaže, isto tako mora biti istinito i ispravno. A kako znamo da je to istinito i ispravno? Pa zato što tradicija to kaže, a tradicija je istinita i ispravna. Jel vidite problem sa tim? To je u biti kružno zaključivanje. Vrtimo se u krug. Znači, ni na koji način mi nemamo neki argument, neku osnovu, na osnovu koje bi mi mogli procijeniti je li tradicija točna ili ne. No ipak postoje neki biblijski tekstovi koji se koriste u prilog tome da tradiciju treba koristiti u proučavanju Biblije. Da tradiciju treba koristiti u tumačenju Biblije i da Biblija bez nje nema značenje. Da Biblija bez crkvenog učiteljstva ne može biti u potpunosti shvaćena, nego da je svak na svoj način izvrće. Pa pogledajmo neke od tih tekstova. Čitamo prvi tekst. 1. Korinćanima 11. poglavlje, 2. stih. Kaže sljedeće. A hvalim vas, braćo, što me se u svemu sjećate i držite predaje kako vam ih predadoh. Ovdje se koristi riječ predaja. Predaja i tradicija su zapravo sinonimi. I riječ koja se koristi u grčkom originalu je paradosis. Ta riječ sama po sebi znači čin predavanja, čin prenešenja, informacija koja se prenosi. I na osnovu toga mi imamo riječ predaja, odnosno tradicija. No, je li ova riječ ili ovaj tekst zapravo govori da mi trebamo koristiti tradiciju i pozivati se na nju da bi tumačili Bibliju? Na kraju krajeva Pavao ovdje poziva čitatelje, a i braću u Korinskoj crkvi, da se sjećaju predaje koju im je predao. Znači, kaže,
držite predaje kako vam ih predadoh. Da bismo razumjeli ono što Biblija ovdje govori, odnosno da bismo razumjeli pravila koja ćemo koristiti u tumačenju ovog teksta, pozivam vas da pogledate naš prethodni video koji se zove Najveća greška koju radi većina kršćana kad čita Bibliju. U tom videu smo govorili nešto o nekim pojmovima i o principima tumačenja Biblije. Da bismo shvatili što ovaj tekst govori i što nam Pavao želi reći, trebamo pogledati kontekst ovog teksta i stihove koji se nalaze oko njega. Pa pročitajmo par od tih stihova. U prvom stihu kaže sljedeće: Nasljedovatelji moji budite kao što sam i ja Kristov. I onda govori: A hvalim vas, braćo, što me se u svemu sjećate i držite predaje kako vam ih predadoh. Znači, pitanje je sad što je Pavao njima predao. U prvom stihu on kaže da budu njegovi nasljedovatelji, odnosno da njega oponašaju kao što on oponaša Krista. Na koji način je on oponašao Krista? Je li možda to neko učenje, kao što znaju mnogi tvrditi, ili se ovdje radi o nečemu drugome? Pogledajmo zadnje stihove 10. poglavlja. Dakle, bilo da jedete, bilo da pijete, bilo da što drugo činite, sve činite na slavu Božiju. Ne budite na spoticaj ni Židovima, ni Grcima, ni crkvi Božijoj. Kao što i ja svima u svemu ugađam, ne tražeći svoju korist, nego korist mnogih da bi se spasili. Znači, Pavao ovdje kaže budite svima ono što su oni. Znači, nemojte nikome biti spoticaj, nego pristupajte njima na najbolji način koji njima odgovara, da biste ih pridobili za gospodina Isusa Krista. I onda ih poziva da na taj način nasljeduju njega, zato jer je on upravo na taj način nasljedovao Isusa. Svi znate da se Isus priključivao malim ljudima. Išao je do grešnika, tražio je bolesne, pristupao je ljudima i išao k njima gdje su oni u tom trenutku nalazili. Nije se držao iznad njih. I Pavao tu istu stvar radi ovdje i onda ih na kraju poziva da ono što su čuli o njega po toj temi i što im je on predao na osnovu te teme, da drže. Znači, ovdje se ne radi o nikakvoj tradiciji i općenitom pojmu tradicije, nego se radi o onome što Pavao ovdje govori u ovim tekstovima. Da vam postavim pitanje. Ako zbilja mislite da se ovdje radi o nekoj tradiciji, kao što recimo tvrde katolička ili pravoslavna crkva, da se radi kao njihovoj tradiciji i njihovom autoritetu, ja bih vam postavio sljedeće pitanje. Na osnovu čega zaključujete da se to govori u ovom tekstu? Koju riječ pronalazite u ovom tekstu koja govori da se tu radi o tradiciji neke crkve? Da se tu radi o nečemu što je dodato Bibliji da bi se Biblija mogla bolje razumijevati? Tu riječ ne možete naći. Odnosno, radite aizegezu ako na osnovu ovog teksta sami izvlačite njegovo značenje. To značenje se u ovom tekstu ne nalazi. Jasno kaže, držite se predaje kako vam ih predadoh i prije toga kaže, hvalim vas braće što me se u svemu sjećate. A nekoliko tekstova prije toga je spominjao koje su te stvari po kojima se oni njega sjećaju. Čitamo drugi tekst koji se često koristi kao argument u prilog tradicije. Druga Solunjanima, drugo poglavlje, 15. stih. Čitamo. Stoga, braćo, stojite i držite se predaja kojima ste poučeni, bilo riječju, bilo poslanicom našom. Ovo je možda najjači tekst koji se koristi u prilog tradicije, jer kaže, aha, imamo poslanicu, znači nešto što je zapisano, i aha, imamo riječ, usmenu predaju. I Pavao ovdje stoga govori da je usmena predaja, odnosno usmeno naučavanje ili usmena tradicija, isto tako jednako važna i jednako važeća kao i sama Biblija. No, je li ovdje zapravo Pavao govori o tome? Idemo još jednom pročitati tekst i sad pokušajte, bez da znate išta o tradiciji, bez da znate išta o tome kako se Biblija proučava, pokušajte sad na osnovu ovog teksta, sad kad ga ponovno pažljivo pročitamo, izvući to značenje iz njega. Odnosno, izvući ispravno značenje. Kaže, stoga, braćo, stojite i držite se predaja kojima ste poučeni. Znači, on govori da su oni nečemu bili poučeni, nekim predajama. I onda kaže, bilo to riječju ili bilo to poslanicom našom. Znači, nešto ih je Pavao podučio, bilo to riječju, bilo to poslanicom. Znači, i pismeno i usmeno. Moje pitanje je sljedeće. Mnoge tradicije koje se danas vjeruju u katoličkoj ili pravoslavnoj crkvi su nastale puno kasnije nakon ovoga. A Pavao poziva svoje čitatelje da se drže onoga i da čvrsto stoje na osnovu onoga što su već, čemu su već poučeni.
Znači, nešto se dogodilo u prošlosti, čemu ih je Pavao podučio, i oni se toga trebaju držati. Na koji način i s kojim pravom, možda je pravo pitanje, mi možemo tvrditi da tradicije koje su puno kasnije nastale, po pitanju nekih učenja iz Biblije, se nalaze u ovom tekstu. Pavao u svom vremenu nije imao znanje o tim tradicijama koje su nastale kasnije. Mogu vam dati raznorazne primjere. Posredništvo svetaca, posredništvo Marije, misa zadužnica, hijerarhija crkve, itd. itd. Sve te stvari su nastale puno kasnije i mogu se jasno dokumentirati kroz povijest, jer crkva katolička i pravoslavna same priznaju kada su izglasali nešto kao dogmu i kao službenu nauku. I pošto su nastale puno kasnije, ne mogu biti dio ovog teksta. Pavao se ovdje poziva na prošlost. Kaže, držite se čvrsto onoga čemu ste poučeni, ne onoga čemu ćete biti poučeni. A što je to čemu su oni bili poučeni? Pa naravno, ako pogledate Pavlove poslanice, vidjet ćete da je to samo Krist razapeti. Pavao je propovijedao samo Isusa Krista razapetoga. Isus je umro za naše grijehe, njegova žrtva je oprala nas od naših grijeha i po njegovoj žrtvi mi smo spašeni. Njegovo uskrsnuće je jamac našeg uskrsnuća i njegova pobjeda nad grijehom je jamac naše pobjede nad grijehom ako se čvrsto držimo njega. Njegov život pravedni opravdava nas da bismo mi mogli stajati pravedni pred Bogom. To je sve što je Pavao podučavao. I onda je logično za pretpostaviti da je upravo to ono o čemu Pavao ovdje govori. To je jedino logično tumačenje zapravo ovog teksta. Na kraju krajeva daću vam još jedan argument zašto ovo nije ispravno tumačenje teksta ako bi tvrdili da se radi o crkvenoj tradiciji. Ako su tradicija i crkveno učiteljstvo i crkveni autoritet u istinu jednako važni kao Biblija, onda oni ne bi trebali proturiječiti Bibliji. Ne je sva tradicija loša, da se razumijemo. Postoje raznorazne tradicije, raznorazne usmene nauke koje su u skladu sa Biblijom. I sve te nauke treba prihvaćati, ali ih treba provjeriti Biblijom. Međutim, ako se one kose i proturiječe Bibliji, onda one nisu ispravne. Ni na koji način ne možemo tvrditi da je nešto što apsolutno proturiječi biblijskom učenju, isto tako jednako nadahnuto otkrivenje kao sama Biblija. Usmena predaja kao takva ili usmena riječ o kojoj Pavao ovdje govori je u biti isto ono o čemu je on pisao. Znate da u stara vremena nisu imali papire, nisu imali printače strojeve kao što mi imamo to danas. Nisu imali toliko mogućnosti. Stoga nisu svi vjernici i kršćani dobili jednak pristup informacijama u pismenom obliku. Neke su informacije morale biti prenošene usmeno, odnosno Pavao bi otišao kad bi osnivao neku drugu crkvu, propovjedao bi usmeno. Međutim, kada on piše nešto, on piše upravo ono i što je govorio. Znači, nikad Pavao neće govoriti nešto suprotno od onoga što je napisano. I to je najbolji test da odredite je li tradicija i usmena predaja koja se danas nalazi u nekim crkvama ispravna ili ne. Je li ona proturječi Bibliji? Ako je i ako se ne može uklopiti sa biblijskim učenjem, ne bi je trebalo prihvatiti. I to je najbolji način za određivanje vrijednosti i istinitosti neke usmene predaje. Imamo još jedan tekst. Nalazi se također u drugoj Solunjanima, 3:6. Kaže sljedeće. Zapovjedamo vam pak, braćo, u ime gospodina našega Isusa Krista, da se klonite svakoga brata koji živi neuredno i ne po predaji koju je primio od nas. Ovdje se ponovno spominje riječ predaja, međutim na osnovu teksta već sami možete zaključiti o čemu je ovdje riječ. Pavao kaže, klonite se svakoga ko živi neuredno, znači ko ne živi na osnovu predaje koju im je predao. Koju im je predaju po pitanju života i načina života Pavao predao, čitamo u sljedećim stihovima. Da sami znate kako nas treba nasljedovati. Nismo među vama živjeli neuredno, niti smo čiji kruh besplatno jeli, nego smo u trudu i naporu noću i danju radili da ne bismo opteretili koga od vas. Nešto ne bismo imali vlast, nego kako bismo sebe dali kao uzor da nas nasljedujete. Jer i dok bijasmo kod vas, ovo vam zapovjedasmo. Ako tko neće raditi, neka i ne jede. Jer čujemo da neki među vama žive neuredno, ništa ne rade, nego se miješaju u tuđe stvari. Znači, predaja koju im je Pavao ovdje predao je način života. Da ne budu ljenčine, da ne budu tlaka drugima, da ne budu kamen spoticanja drugima. Nego da rade sve u svojoj moći da bi doprinijeli tom mjestu gdje žive ili toj zajednici gdje oni žive.
Znači da ne dignu sve četiri u zrak, nego da budu aktivni. Kako fizički, tako psihički i duhovno. To je sve o čemu Pavao ovdje govori. Ovdje nema ni crtice, ni slova o nekoj usmenoj predaji i usmenoj nauci koju katolička i pravoslavna crkva koriste kao argument za tumačenje Biblije. Ponovno kažem, kada Pavao govori o usmenoj predaji, on misli na identičnu stvar koju je zapisao. Jer nema smisla da Pavao jedno govori i drugo piše. Ako to mislimo, izgubili smo potpunu kontrolu nad svojim životom. No pogledajte sad tekstove koji se u Bibliji nalaze od samoga Pavla, pa čak i od Isusa Krista kada je riječ o tradiciji. Treba pažljivo razlikovati ljudsku tradiciju od biblijske tradicije. Biblijska tradicija je uvijek jedan kroz jedan u skladu s onim što je napisano. Ljudska tradicija uvijek ima nešto novo. Pogledajte Pavlov stav po tom pitanju. Čitamo Galaćanima prvo poglavlje, 13. i 14. stih. Kaže sljedeće. Da čuli ste za moje negdašnje ponašanje u židovstvu. Preko mjere progonio sam crkvu Božiju i pustošio je. Te sam, kako sam bio odviše revan za predaje svojih otaca, napredovao u židovstvu većma od mnogih vršnjaka u svojem rodu. Pavao ovdje ne spominje predaju i tradiciju postinom svjetlu. On kaže, ja sam progonio Božiji narod, ja sam progonio Božije ljude kad sam bio židov. Zašto? Zato jer sam se držao predaje svojih otaca. Držao sam se predaje i tradicije svoje crkvene organizacije. I zbog toga sam progonio crkvu Božiju. Zbog toga sam progonio Božiji narod. Bio sam previše revan i odan tradiciji koja se nije nalazila u Starom zavjetu. Jer Pavao je tada poznavao samo spise Starog zavjeta. Drugi tekst o kojem također Pavao kaže i upozorava kako je opasno slijediti bilo šta drugo osim Biblije se nalazi u Kološanima, drugo poglavlje, 8. stih. Pazite da vas tko ne odvuče mudroljubljem i ispravnim zavaravanjem što se oslanja na predaju ljudsku, na počela svijeta, a ne na Krista. Jako ozbiljne riječi. Obrate pažnju na sljedećih par pojmova. Mudroljublje, isprazno zavaravanje, što se oslanja na predaju ljudsku. Znači, postoje mudrovanja, postoje nauke i doktrine koje se oslanjaju na predaju ljudsku. Znači, temelj tih doktrina je predaja ljudska. A Pavao u tom istom stihu kaže što je zapravo temelj. Kaže, oslanjaju se na predaju ljudsku, na počela svijeta, a ne na Krista. Znači, Krist je taj temelj na kojemu sve ostalo treba biti građeno. Mogu vam dati jednu analogiju, jednu usporedbu da biste bolje shvatili. Ako gradimo temelje za neboder, ne možemo na tim temeljima graditi kuću. Ako gradimo temelj za kuću, ne možemo na tim temeljima graditi neboder. To neće biti održivo. To će nekako izgledati, ali neće izgledati baš dobro i neće biti održivo. Ako gradimo temelje za neboder, logično je da ćemo ono što se oslanja na taj temelj isto biti sastav i dijelovi za neboder. Ako gradimo temelje za kuću, ono što se oslanja na taj temelj će biti gradivni dijelovi za kuću. Isto tako je po pitanju Biblije. Biblija je temelj i sve ono što se gradi na njoj mora se oslanjati na nju, odnosno mora biti u skladu sa njenim učenjem. Ako se predaje ljudske temelje na Bibliji, koliko god one bile mudre i varljive, one nisu točne. I na to Pavao ovdje upozorava. Treba temelj biti Krist, a Krist je Božja riječ, i sam Krist je govorio pisano je, pozivao se na pisanu Božju riječ i to bi naš konačni autoritet trebao biti. Bilo koji nauk koji čujete u raznoraznim kršćanskim crkvama, provjerite ovom knjigom. Ako se ne nalazi u ovoj knjizi, ako ga ne možete normalno s ovom knjigom objasniti i rastumačiti, odbacite ga odmah i bježite od njega koliko vas noge nose. Jel ja sad zaključujem neke svoje misli? Ili unosim neke svoje misli u ove tekstove. Pa pokušajmo pročitati još jedan tekst pa da vidimo je li Pavlu zaista bilo važno ono što je pisano ili ono što je rečeno. Čitamo 1. Korinćanima 4. poglavlje 6. stih. A u ovome sam, braćo, dao za primjer sebe i Apolona. Poradi vas da na nama naučite ne misliti preko onoga što je pisano i da se zbog jednoga ne uzoholjujete protiv drugoga. Nevjerojatno jasno. Kaže Pavao, nemojte misliti preko onoga što je pisano. Znači, naučite se na nama da ne mislite preko onoga što je pisano.
Ono što je zapisano treba biti konačni temelj i konačni autoritet. Sve ono kasnije što je rečeno uzet ćemo u obzir, uzet ćemo u razmatranje, provjerit ćemo onim što je zapisano. Ali ako odstupa od toga, ako je dalje od toga, nećemo to prihvatiti. To je ono što Pavao ovdje govori. Ako odstupa od jasnih biblijskih učenja, od jasnih biblijskih nauka, nećemo to prihvatiti i ne bismo to smjeli prihvatiti. Što Isus Krist kaže o tradiciji? Imamo razno razne tekstove na tu temu. Pročitamo par njih. Evo, poslušajte što Isus Krist kaže o ljudskoj tradiciji. Čitamo Marko 7. poglavlje, 7. i 8. stih. Uzalud me štuju, naučavajući kao nauke uredbe ljudske, jer napustivši zapovjed Božju, držite predaju ljudsku, pranje vrčeva i čaša, i mnogo još drugoga tome sličnoga činite. Znači, ovdje se govori o pranju vrčeva i čaša, jer je to bilo židovska predaja, židovska tradicija. Oni su imali posebne obrede pranja ruku, posebne obrede pranja vrčeva i čaša u duhovnom smislu. Isus kaže da oni time dokidaju zapovjed Božju. Zašto? Zato jer se to nigdje ne nalazi u Bibliji. Stari zavjet ne govori ništa o nikakvom obrednom pranju čaša, vrčeva, ruku. Zato jer toga nema u Bibliji. I Isus kaže, samo zato što se to ne nalazi u starom zavjetu, dokida zapovjed Božju. Jako ozbiljno. U istom poglavlju Krist govori u 13. stihu sljedeće. Dokidajući riječ Božju svojom predajom koju sami predadoste. Da bismo bolje razumjeli, možemo pročitati 12. stih, kaže: I ništa mu više ne dopuštate učiniti za oca svojega ili majku svoju, dokidajući riječ Božju svojom predajom koju sami predadoste. I mnogo tome sličnoga činite. Ovdje je riječ o tome, ako je netko zavjetovao dati crkvi neki dar, da to mora i uraditi. I da to mora obaviti bez obzira u kojoj potrebi se nalaze njegovi roditelji. I Isus kaže, time vi dokidate zapovjed Božju jer je to predaja ljudska, to što vi tvrdite. Dakle, sam Isus Krist nam govori i upozorava nas, ako je ono čemu smo podučeni i što smo čuli predaja i tradicija ljudi, i ako se ona ne nalazi u Bibliji, ne trebamo je prihvatiti. Bez obzira što mi mislimo da mi možemo na osnovu nekih biblijskih tekstova zaključiti da se to učenje nalazi u Bibliji. Ali hajmo uzeti neku temu, bilo koje vjerovanje u kršćanskom svijetu. Idemo sve tekstove u Bibliji pronaći koji govore o toj temi. I idemo procijeniti je li Biblija podržava to učenje ili ne. Ako ne podržava, koji razlog imate da držite to učenje? Dragi gledatelji, ja vas pozivam baš kao i Pavao, baš kao Isus Krist, da odbacimo predaje ljudske. Da odbacimo tradiciju ako je ona u suprotnosti sa Biblijom. Ne kažem da je sva tradicija loša. Postoje usmene predaje u ranom kršćanstvu koje su u skladu sa Biblijom. I vrlo jasno se Biblijom mogu testirati. Ako su u skladu sa Biblijom, amen, aleluja. Koristit ćemo ih, držat ćemo ih se, ali ih ponovno nećemo stavljati na isti nivo kao Bibliju. Jer na kraju krajeva samo ponavljaju ono što je rečeno. Međutim, ako se te tradicije i usmene predaje sukobe s Biblijom, ili čak iznose neke abnormalno nove informacije koje se uopće ne nalaze u Bibliji i koje vrlo, vrlo proturiječe onome što je otkriveno u Bibliji, odbacimo ih. Moja molitva je, dragi gledatelji, da svatko od vas iskreno čita Bibliju. Da svatko od vas se iskreno zapita je li ono što ja vjerujem nauka ljudska ili biblijska nauka. A to možete vrlo lako zaključiti ne gledanjem našeg kanala, ne gledanjem drugih kanala na YouTube-u, ne odlaskom u crkvu, nego čitanjem ove knjige. Uzmite Bibliju u ruku i pustite da Biblija sama sebe govori. I onda slobodno napišite u komentare što ste vi zaključili. Ako mislite da mi argumenti nisu na mjestu i da postoje zapravo spisi u Bibliji koji dokazuju da je usmena predaja jednako važna, ja vas pozivam također da komentirate, da naravno raspravljamo i pišemo u zdravom duhu, bez ikakvih vrijeđanja, bez ikakvih ružnih riječi. Idemo pokušati pronaći istinu. Idemo vidjeti što Biblija kaže o tome. Dragi gledatelji, bila ovo još jedna od zaboravljenih istina. Vidimo se u sljedećem videu.